Pozdrav dragi moji, dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. Zapratite nas ako volite nevjerovatne životne i ljubavne priče, objavljujemo ih na našem kanalu svaki dan. Manuela je odrasla na Filipinima u jednoj tipičnoj filipinskoj porodici. Imala je dva brata i odrasli su u skromnim uslovima. Iako su se njeni roditelji borili da svojoj djeci obezbijede koliko god oni mogu, život nije bio lak za njih. To se sve promijenilo za Manuelu kada je završila školu, a zatim i fakultet. Ona je uvijek na prvi plan stavljala karijeru i uspjeh, a odricala se prijateljstava, momaka i ljubavi. Usmjerila je svu svoju energiju na to da se ostvari na poslovnom planu, a to joj je pošlo i rukom, jer nakon nekog vremena ona je zarađivala odličan novac u jednoj stranoj IT kompaniji. Manuela je podijelila svoju priču na Redditu i otkrila da je kupila svojim roditeljima kuću. Oni su odrasli u jako skromnim uslovima, živjeli su u trošnoj kući i oduvijek joj je bila želja da svojim roditeljima kupi lijepu i modernu kuću. Kuća koju je kupila nije bila velika, ali imala je sve što je bilo njenim roditeljima potrebno. Manuela je kroz nekoliko narednih godina još više napredovala u svom poslu i oduvijek joj je bila želja da ona ima svoj vlastiti dom i da ga uredi onako kako želi i zamišlja. Kupila je još jednu kuću koja nije bila baš u najboljem stanju, ali ona je planirala da je renovira i da tu kuću uredi onako kako je uvijek zamišljala. Sve prihode, sav novac koji je zarađivala, usmjeravala je u renoviranje te kuće. Kada je otkrila svojoj porodici da će uskoro da se odseli u svoju novu kuću, tada su krenuli problemi u njenom životu. Njena majka i otac tražili su od nje da pusti svog brata da živi u toj kući. Njen brat po imenu Venasi bio je najmlađi sin u porodici. On se oženio prije 3 godine i njegova žena čeka sada svoje 4. dijete. Manuela u svojoj priči otkriva da je njen brat bio potpuna suprotnost od nje. Dok se ona uvijek trudila da pronađe dobar posao, da se ostvari u svojoj karijeri, da zaradi novac i da uštedi, pomagajući svojim roditeljima i odričući se ličnih užitaka kako bi joj ostalo novca i kako bi mogla da ostavlja po strani, njen brat bio je tip osobe koji nije mnogo mario za poslom i za obavezama. Ako bi nekada i radio, nije uspio dugo da se zadrži na jednom mjestu. Njegova žena nije radila i živjeli su kod Venasijevih i Manuelinih roditelja. Manuelina prva reakcija bila je šok. Rekla je svojim roditeljima da će da razmisli o tome. Međutim, nešto u tom zahtjevu njenih roditelja joj nije dalo mira. Ona je osjećala nevjerovatnu nepravdu u tom zahtjevu. Ona koja se borila cijeli život za sebe i za svoj uspjeh, radila i trudila se da ostvari svoje ciljeve. Možda i ona sada mogla biti udata i imati svoju porodicu, ali Manuela je željela da kada dođe trenutak za to, da ima svoju sopstvenu djecu, da ta djeca odrastaju u velikom i lijepom domu i da im ništa ne fali u životu. Ona je htjela za svoju djecu da ima bezbjedni život kakav ona nije mogla da ima. Manuela je na kraju smogla snage i rekla svojoj majci da ne može pustiti svog brata i njegovu ženu da žive u toj kući, jer tu kuću je kupila ona, renovirala za sebe i planirala da živi u njoj. Ona je smatrala da će njeni roditelji razumjeti njenu odluku, iako je znala da im se neće možda dopasti na prvu. Međutim, ona nije očekivala da će se njena majka potpuno odreći svoje ćerke. Njena majka se toliko naljutila da je prestala pričati sa njom. Ali tu se nije završilo. Njena majka je otišla korak dalje i okrenula cijelu porodicu protiv Manuele. Ona je predstavljala sebe kao žrtvu i nju kao nezahvalnu ćerku koja je odbijala da pomogne svojim roditeljima. Niko nije htio da razgovara sa njom. Manuela više nije bila pozvana na porodična okupljanja, nije bila pozvana na Božić i na druge praznike. Taj nagli prekid kontakta jako joj je teško padao. Toliko mnogo
da je ona u jednom trenutku razmišljala da ipak pusti svog brata da živi u toj kući kako bi izgladila odnos sa svojom porodicom. U međuvremenu ona je upoznala dečka sa kojim je uplovila u ozbiljnu vezu. Ona nije bila ni svjesna koliko mnogo njena porodica griješi prema njoj, dok nije vidjela kako mnogo porodica njenog dečka postupa prema njoj sa jako puno poštovanja i ljubavi. Kako prema njoj, tako i prema njihovom sinu. Sve krva i snaha se obično ne slažu, to je stereotipično mišljenje mnogih ljudi, a često i surova realnost u pojedinim brakovima. Međutim, Manuela kaže kako je njena svekrva uistinu bila žena puna razumijevanja i ljubavi. Ona je bila velika podrška u njenom životu i kada je otkrila zbog čega nije u dobrim odnosima sa svojom majkom i porodicom, njena svekrva je čak zaplakala. Manuela nije mogla da vjeruje da neko može da bude toliko saosjećajan. Ona je shvatila da je dobila novu porodicu u svom životu i osjećala se kao da pripada u toj porodici. Manuela je napokon shvatila da način na koji se njeni roditelji odnose prema njoj nije bio korektan. Jedna majka ne može stavljati jedno dijete ispred drugog i ne može otimati od jednog kako bi dala drugom djetetu. To je shvatila kada je i sama postala majka. Godine nose svoje i njeni roditelji kada su saznali da njihova ćerka sada ima svoju djecu, potražili su ponovo kontakt sa njom. Iako je to bilo najviše kako bi upoznali svoju novu unučad, Manuela otkriva da je na kraju oprostila svojoj majci, jer svi nekada činimo greške i donosimo loše odluke u svom životu. Njeni roditelji jako mnogo vole njenu djecu i jako su dobri baka i deda. Iako se pomirila sa njima, ona navodi da njen brat joj nikada nije oprostio. Ali to i nije neki gubitak, jer ona smatra da je on uvijek bio jedna sebična osoba, te da je pokušao izmanipulisati sa njihovom majkom kako bi došao do svog cilja. Ali to na kraju ipak nije uspjelo, jer Manuela smatra da na kraju pravda i istina uvijek pobjede.